Gradonačelnik Vukovara Željko Sabo i predsjednik Gradskog vijeća Vukovara Tomislav Đanak sa suradnicima primili su u gradskoj vijećnici naše proslavljene tenisače Gorana Ivaniševića, Ivana Ljubičića, Ivana Dodika i Marina Čilića, sudionike sportsko-humanitarne manifestacije Grencele Masova. Humane zvijezde su imale priliku upoznati nekolicinu djece sa posebnim potrebama i njihove roditelje, koji su im zahvalili na humanoj gesti i velikom srcu za njih. U ime tenisača Ivanišević se zahvalio na pozivu u želju da što više gledatelja dođe na susret kako bi na taj način pomogli ovoj djeci i njihovim hrabrim roditeljima. Nakon prijema i konferencije za medije, tenisači su u društvu domaćina polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odali počast žrtvama iz Domovinskog rata na memorijalnom groblju i spomen obilježju masovne grobnice na Ovčari, te su posjetili spomen dom na Ovčari gdje im je Zdravko Komšić, predsjednik Vukovarskog ogranka Hrvatskog društva logoraša, ispričao događajima iz Domovinskog rata i sudbini poginulih i nestalih branitelja i civila. Središnji događaj sportsko-humanitarnog spektakla bio je susret naših teniskih asova u prepunoj sportskoj dvorani Borovo. Ljubičić je u skraćenom meču pobijedio Dodiga da bi potom za šalu raspoložen Ivanišević slavio protiv Čilića na oduševljenje Vukovaraca koji su pljeskom pozdravili svaki potez tenisača. Dominacija starijih nastavila se u meču parova u kojem su Ivanišević i Ljubičić bili bolji od Međugoraca, Čilića i Dodiga. Nakon susreta teniski asovi su se družili s najmlađim Vukovarcima, podijelili suvenire i potpise te se fotografirali sa članovima udruga Golubica Iskrice kojima je i namijenjen prihod ovog humanitarnog spektakla.